Grad Split ovoga rujna domaćin je svjetskog prvenstva u jedrenju klase Laser Standard, a njegovi organizatori iz jedriličarskog kluba Mornar odlučili su se tom prilikom za hvalevrijednu akciju. Ostvarena je suradnja s udrugom osoba s intelektualnim poteškoćama Zvono iz Splita. Njihovim članovima prepuštena je izrada medalja i suvenira koje će primiti sudionici svjetskog prvenstva. Imamo veliku čast evo, da ćemo izraditi medalje, kao što ste rekli, za svjetske prvake. Imamo i veliku odgovornost. Dobro, ima vremena do 9. mjeseca, ali brzo će to proletiti. Imamo i još izraditi dosta keramičkih magnetića, jedno 500-700 koliko su mi rekli iz kluba Mornara je potrebno za sve sudionike. Tako da uključit će se i mame, i volonteri, i djelatnici, i naravno naši štićenici. Ova akcija napravljena je s ciljem senzibilizacije javnosti prema osobama s poteškoćama u razvoju, a nju su došli podržati mnogi poznati sportaši i glazbenici. Mislim da je to jedna lipa priča koja bi definitivno trebala biti ispričana i van granica Hrvatske, i ovo je idealna prilika pokazati da i ljudi koji imaju poteškoća u životu mogu biti kompetentni i kvalitetni članovi društva i doprinijeti svojom kreativnošću i svojim talentima. Krasne su ove nagrade što su napravili ti ljudi, to trebate vidjeti. Unutra se, ti nagrada se ne vidi zanat, nego se vidi jedno srce veliko. Znači, te svoje intelektualne neprednosti, da tako to kažem, su napravili jednu emocionalnu snagu i lipotu. A pripreme za nadolazeće svjetsko prvenstvo gdje će se natjecati i seniori i veterani u punom su jeku. Radimo i na medijski i propagandi, radimo i u organizacijskom smislu u pripremanju samoga kluba, prostora i naravno naše uzdanice jedriličari u sportskom smislu u treninzima. Što se tiče moje forme, dosta se trenira. Evo sad je jedna mala pauzica i nakon toga kreću regate. Prvo imamo jednu regatu u Splitu, nakon toga idemo u Francusku na svjetski kup. Tako da lagano forma se oštri i mislim da, poznajući svoga trenera koji to jako, jako dobro tempira, da će forma biti stvarno na najvećoj razini. Upravo je Tonči Stipanović jedan od glavnih favorita za medalju, a kako i sam kaže, medalje koje će izraditi članovi udruge Zvono bit će mu još jedan razlog više da se pokuša popesti na najviše postolje. Izvrsno je što je to ta medalja još u tajnosti, i tako da još jedan mali poticaj da se potrudim osvojiti jednu od njihovih medalja, da im se tako nekako zahvalim za sav trud koji ulažu u ovu organizaciju. Svjetsko prvenstvo u jedrenju klase Laser Standard održat će se od 12. do 30. rujna ove godine, a sve zanimljivosti vezane za to natjecanje moći ćete pogledati u programu SPTV-a.